بسم الله الرحمن الرحيم. Ebu Hurajra radijallahu ta'ala rekao, dobro, reći ti hadis kojeg sam čuo od Allahovog poslanika alejhi salatu na ovom mjestu, pored mene i njega, nije bilo trećeg, mimo nas dvojice, nije bilo trećeg. Reći ti hadis kojeg mi je rekao Allahov poslanik, zatim je pao u nesvijest. Došao sebi i kaže, tamam, ef'al, učinit ću to što tražiš. Reći ti hadis kojeg sam čuo od Allahovog poslanika alejhi salatu na ovom mjestu, mimo nas dvojice, nije bilo trećeg, zatim je pao u nesvijest. Došao sebi, kaže, učinit ću to što tražiš od mene, ponovio zatim iste riječi, pao u nesvijest. Pao na šufeja laspehija, potpuno. On ga pridržao. Zatim ga vratio, kada je došao sebi, kaže, ispričat ću ti hadis kojeg sam čuo od Allahovog poslanika alejhi salatu na ovom mjestu, mimo nas dvojice, nije bilo trećeg. Čuo sam svojim ušima izravno od njega, zatim je spomenuo hadis o 3 kategorijama ljudi s kojima će se potpaliti džehennemska vatra. Prvi ljudi kojima će se presuditi sutra na sudnjem danu i koji će biti bačeni u džehennem, jeli, na osnovu koji će se rasplamsati, razjariti džehennem i pripremiti dobrodošlica za druge. Čovjeku se ne ježi koža. Čovjek koji je potrošio sav svoj život u sticanju šerijatskog znanja i dijeljenju znanja toga. Čovjek koji je potrošio sav svoj imetak dijeleći ga. I čovjek koji je dao i svoj život. Allahu akbar. Pa ima li vrednijih dijela? Čovjek tražio šerijatsko znanje i dijelio ga. Sutra će biti doveden pred Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. Svi ljudi iskupljeni, svi meleki iskupljeni stoje. Pokaže mu se blagodat koja ga je čekala u džennetu da je bio iskren. Da je bio iskren prema Allahu. Da je radio to djelo radi Allaha. Pokazat će mu se blagodat. I ukazat će mu se na blagodat koja mu je bila data. Allah mu omogućio da traži, putuje, stiče šerijatsko znanje, zatim omogućio da prenosi to znanje. Pa će upitati Allah subhanahu wa ta'ala, robe moj, šta si radio s mojom blagodati koju sam ti dao? Kaže, gospodaru, tražio, zatim nisam ostavio jednog da ga nisam podučio tvojoj vjeri. Lažeš. I svi meleki će reći, lažeš. Već si to činio, samo da se kaže kako si učen. To si tražio cijeli svoj život, 50, 60, 70 godina proveo u tome. I u dijeljenju šerijatskog znanja, samo da se kaže jedna riječ, kelima, kako je učen, mašallah, tebarek Allah, nahifzao, podučio, prenio, napisao, preveo, da se samo to kaže. Pa je bilo i rečeno. To je rečeno na dunjaluku, na ahiretu nemaš ništa. Zatim će biti uzet i na nosu odvučen do džehennema i bačen u džehennem. Zatim drugi, koji je potrošio svoj imetak, sav svoj imetak podijelio. Pa će mu biti pokazana blagodat u džennetu koja ga je čekala. Da je to učinio radi Allaha. I pokazana će mu biti blagodat koju je imao pri sebi. Dakle, imetak. Pa će upitati Allah subhanahu wa ta'ala, robe moj, šta si uradio s mojom blagodati koju sam ti dao? Pa će reći, nisam ostavio ni jednog potrebnog, a da mu nisam odijelio. Lažeš. Već si to učinio samo da se kaže za tebe daržljiv. Kako si pružene, otvorene ruke. Pa i rečeno. Danas na ahiretu nema ti ništa. Zatim će biti uzet, odvučen na svome licu i bačen u džehennem. I treći, koji je dao svoj život, pustio svoju krv, dao svoj život, pa će biti pokazana blagodat, bit će mu, dakle, ponovljena blagodat koju je uživao, bit će upitan, robe moji, šta si uradio s tim? Omogućio sam ti da se boriš, da kimetul islam ostvariš kod sebe, vrhunac islama, šta si radio s tim? Pa će reći, gospodaru, borio se radi tebe, širio, uzdizao tvoju riječ, lažeš, činio si to samo da se kaže kako si junak, kako si hrabar, prvi izletio na brdo, nema nikog za mene, ko sam ja sam. Pa to je rečeno, junak, hrabar, to je rečeno, danas ti nema ništa. To su kategorije kojima će biti presuđeno, zatim bačeni u džehennem, rasplamsan, razjaren džehennem, zatim će doći nevjernici, zatim će doći mnogobožci, mušrici.